Lorenzo de Medici, kroz pamet moju neprestano luta i u sjećanje vraća mi se često Hajinona i vrijeme i mjesto gdje gospu svoju vidjeh prvi puta. Ti znaš ljubavi, kakav čar je Kiti, jer ti si uvijek uz nju boravila. Koliko bješe dražesne i mila, teško je reći, teško zamisliti. I što su sjajne zrake sunca, kada po snijegu sjaju vrh planinskih strana, nad bijelom haljom to je kosa njena. No što da zborim i nabrajam sada, gdje ima sunca tu je uvijek dana, raj je nebeski gdje je lijepa žena.